danas 12. ne, koji je danas? 16. 12. 2013. Dogodila mi se jedna čudna situacija. Događaj, ne situacija. Jesam prehlačen. Ali dobro. Onako, izlazim ja vani kod frenda imena Jozef, kad počne padat kiša. Ali nije zbog kiše, zjebam se. Izlazim i kad dođem tamo u njegovu ulicu, neki lik, čelav, skinhead, i to onak čelav, imao brčiće, čelav s brkovima, mislim da je imao onako stariji malo, 85, 120 godina. Dođem tamo, gledam ja njega, lik sjedi nasred ceste, i on sjedi, i sjedi, kaj da ti kažem, sjedi čovjek. I eto. Zbunjeno skroz. Jebi ga. Možda čovjek nema gdje sjediti, nema doma fotelju, nema gdje sjest, pa mora na cesti. Jebi ga. Al, nije fora zato što on sjedi na cesti, nego on je čelav. Ja ne volim baš čelave ljude. Ali nema veze. I tako. To je ta moja današnja situacija. Nego, puno ljudi mi je poslalo jučer poruka box. Prošli video ti je dosadan. Ja znam da je prošli video dosadan. Prošli video uopće nije bio video. A nije ovo baš nije neki video zašto sam ja prehlačen. A prošli video bio fakat retardiran video zato što sam samo trebao reći da ne mogu baš snimati. Često zašto me kemija jebe. Ali dobro. Eto. Pratite me na Faceu, na YouTubeu, Instagramu, imate sve linkiće. I tako. To sada, eto. Ćao.